Koliko je ljudi koji traže sreću izvan sebe? Koliko je ljudi koji očekuju da neko njihove probleme riješi? Koliko je ljudi koji hoće da im u životu promjena dođe izvana? Ne ide tako, nije Allahov zakon to. Ono si što očekuješ. Tebi na dunjalku može biti džennet i može ti biti džehennem. Može ti biti džennet u tvojim grudima, u tvome srcu, u tvojoj kući, u tvome životu. Jer si zadovoljan sa Allahom. A može ti na dunjalku biti džehennem u tvojim grudima, da te jede iznutra. Može ti biti džehennem u tvojoj kući, može biti džehennem na tvome radnom mjestu, može da ti bude iskušenje u čitavom tvom životu. Od čega to ovisi? Ovisi od toga šta od Allaha očekuješ. Ti si zapravo ono što iščekuješ. Učenjaci kažu, kad te zadesi iskušenje, znaj da ono dolazi sa Allahovom milošću. Kao što Allah kaže, fe inne me ala usri yusran. Zaista se sa teškoćom spušta i olakšanje. Nije Allah rekao u Kur'anu, nakon teškoće dolazi olakšanje, nego sa teškoćom. Fe inne me ala usri yusran. Sa teškoćom dolazi olakšanje. Dok ti se spustio belaj, u isto vrijeme se i lahkoća i olakšanje spustilo. A moraš vjerovat gospodaru. Pa kažu učenjaci, onaj ko upadne u neko iskušenje, musibe, teškoću i očekuje izlaz iz te situacije, to njegovo čekanje izlaza iz tog iskušenja je zapravo ibadet i robovanje Allahu dželešanu. Kako je lijepo biti vjernik, subhanallah. Ti si ono što iščekuješ. Ono si što očekuješ, što iščekuješ. I ovdje bi volio jedan savjet našoj braći i sestrama koji traže sreću, koji traže istinu, koji lutaju, koji ne znaju gdje da idu, koji jednostavno nastoje da dođu do suštinske, istinske spoznaje. Ono što u svoje grudi smjestiš, onako kako razmišljaš, što u tvojim mislima postaće tvoje riječi. Ono što postanu tvoje riječi, to će biti tvoja djela. Tvoja djela će biti tvoj karakter. Tvoj će te karakter odrediti, ideš li putem uspješnih ili neuspješnih, putem sretnika ili nesretnika, putem džennetlija ili ne daj Bože džehennemlija. Ono si što očekuješ, kad imaš lijepo mišljenje o Allahu dželešanu, popraviš mišljenje o gospodaru, vjeruješ u Allaha, znaš da postoji, vidiš da ima veća sila iznad svega, vidiš da je ovaj savršen kosmos uređen na način da nije slučajno ovo moglo da bude. I imaš ubjeđenje da je tvoj gospodar milostivi gospodar, jer je milost i blagodati pravilo, a iskušenja su izuzetak, to za svakog čovjeka važi. Onda će taj insan na potpuno drugačiji način da doživljava svoj život i svaku životnu situaciju, jer ti si ono što očekuješ i što iščekuješ. Kad je mišljenje o Allahu lijepo, jednom se predaj spominje da će doći čovjek na sudnji dan i da će položiti račun pred Allahom dželešanu, pa će gospodar presuditi da ide u njegovu kaznu. I nakon toga će ga Allah dželešanu, onda će on krenuti, meleki će krenuti da ga vode prema kazni, a onda će on početi da se okreće, da se osvrće. Pa će ga pitati gospodar, o robe moj, okrećeš se, osvrćeš se. Jer kaže, ima neko dobro djelo koje si uradio, a da ga ja nisam stavio na vagu tvojih dobrih djela. Kaže, nema gospodaru. Kaže, ima li možda neki grijeh da smo ti ga stavili i računali da ga možda nisi ti uradio? Kaže, nema gospodaru. Pa kaže, zašto se onda osvrćeš? Zašto se okrećeš? Kaže, gospodaru, nisam imao ovako mišljenje od tebi. Nisam očekivao da ćeš mu kaznu staviti. Nadao sam se u tvoju milost. I nakon toga će gospodar kazati, vodite ga u džennet, ja mu praštam i uvodim ga u društvo svojih iskrenih robova. U tom pravcu, ono si što očekuješ, molim vas, braćo i sestre, savjet. Koliko je ljudi koji traže sreću izvan sebe. Koliko je ljudi koji očekuju da neko njihove probleme riješi. Koliko je ljudi koji hoće da im u životu promjena dođe izvana. Ne ide tako, nije Allahov zakon to. Ono si što očekuješ. Tebi na dunjalku može biti džennet i može ti biti džehennem. Može ti biti džennet u tvojim grudima, u tvome srcu, u tvojoj kući, u tvome životu. Jer si zadovoljan sa Allahom. A može ti na dunjalku biti džehennem u tvojim grudima, da te jede iznutra. Može ti biti džehennem u tvojoj kući, može biti džehennem na tvome radnom mjestu, može da ti bude iskušenje u čitavom tvom životu. Od čega to ovisi? Ovisi od toga šta od Allaha očekuješ. Šta očekuješ? Da li se nadaš njemu? Da li imaš lijepo mišljenje o Allahu? Da li želiš njegovu milost? Ili si zapravo izgubio nadu Allaha? Ili ne vjeruješ gospodaru svome? Ili si ti od onih koji više vjeruju šejtanu nego gospodaru nebesa i zemlje? I zato dva ajeta za kraj halke za razmišljanje da podijelimo. Kaže Allah dželešanu: "Waliman khafa maqama rabbih jannatan." Onaj ko bude se bojao svoga gospodara, ko bude svjestan svoga gospodara, ko bude stajao pred Allahom iskreno, dobiće dva dženneta. Kažu učenjaci, džennet na dunjalku i džennet na budućem svijetu. Šta je džennet na dunjalku? To je osjećaj sreće i zadovoljstva u grudima zbog spoznaje da je Allah tvoj gospodar, da ne robuješ dunjalku i prolaznim stvarima. Allah kad u Kur'anu o sreći govori, kaže samo na jednom mjestu Allah govori, spominje ovaj izraz sa'ad, odnosno sa'ad, glagol koji ukazuje na sreću. Što se tiče sretnih, oni su u džennetu. Učenjaci kažu da se to odnosi na džennetlije na budućem svijetu, ali i na one koji idu prema džennetu. Sretniji su u džennetu na dunjalku i na budućem svijetu. Zadovoljni sa Allahom u svakom stanju. Ako ne osjetiš sad zadovoljstvo sa Allahom, slomite nešto dunjalčko, imaš problem, imaš iskušenja, ali ti opet ne gledaš to kao krajnji smisao svog života, nego vidiš Allaha koji te kroz to odgaja, koji te vodi prema sebi. Vidiš gospodara koji ti uzima da bi ti dao. Vidiš da te Allah kroz to sačuvao možda nekih ljudi. Vidiš da ti gospodar daje lekciju, neku važnu životnu lekciju. Zar ima sretnijeg insana od tebe na dunjalku? Ne može da se nađe, subhanallah. I zato ono si što očekuješ. Očekuješ džennet, nek ti bude džennet na dunjalku ovdje. Sada, budi zadovoljan sa Allahom. Kao što kažu učenjaci, kada bi otvorili prsa vjernika koji je spoznao Allaha, u njima bismo pronašli toliko sreće i zadovoljstva, da kad bi se podijelilo stanovnicima jednog grada, sve bi ih sretnim učinilo. Tu vjeru mi moramo unijeti u naše živote. Takvu vjeru tražimo. Vjeru koja je tvoj smisao, koji je tvoj oslonac, koja je tvoja snaga. Ne vjeru koja je na jeziku, ne vjeru koja je samo onako da priznaš da si musliman, nego vjeru koja je podrška tvoja na putu kroz dunjalučke izazove, na cilju do Allahovog zadovoljstva. I s druge strane, ako očekuješ Allahovu kaznu, ako nemaš lijepo mišljenje o njemu, ako više vjeruješ šejtanu koji te poziva u džehennem, ako to očekuješ, onda ćeš ti ići tim putem. I zato Allah u Kur'anu kaže u jednom ajetu, kaže nemojte naginjati prema zulumu. A najveći zulum, kao što Allah u Kur'anu kaže, najveća nepravda, najveći zulum je da Allahu nekoga ravni smatraš. Nemojte ići prema onome da Allahu nekog ravni smatrate. Nemojte da činite nepravdu, kaže gospodar. Najveća nepravda je da Allaha negiraš, da njega jednog jedinog ne voliš, da mu ne robuješ. I šta je posljedica toga, kaže Allah? Pa će vas vatra doticati. Jel se misli samo na vatru na budućem svijetu kao kaznu? Ma ne misli se samo na to, subhanallah, nego se misli i na vatru grižnje savjesti u čovjekovoj duši. Onaj osjećaj nezadovoljstva, onaj osjećaj nespokoja, onaj osjećaj depresije, onaj osjećaj teškoće, tegobi, kao da se čita svijet na tvoja ramena sručio. Šta je uzrok za to što si daleko od Allaha? Šta je uzrok za to? Zato što si očekuješ ono što nije Allaho zadovoljstvo i njegova ljubav. Ne očekuj to, očekuj Allaha, očekuj njegovu milost. Ima lijepo mišljenje o Allahu, očekuj njegovu nagradu, očekuj da će ti on pomoć, očekuj da će ti put pokazati. Ima lijepo mišljenje o Allahu, on će ti džennet na dunjalku dati. Nemoj očekivati ono što šejtan želi. Sve što je negativno, neuspjeh, negativa, pesimizam, sve ono što šejtan želi, ako se nađe u tvome srcu, ti ako budeš to očekivao, ti ćeš koračati još na dunjaluku stopama onih koji idu prema teškoći, prema vatri, prema grižnji savjesti, prema da nas Allah sačuva džehennema.